mjera u političkom smislu, jedna je važna iz principijelnih razloga, dakle, kako neko može za čiji račun i u čije ime dogovarati što će i kako činiti sa javnim novcem u pogledu medijskog oglašavanja, pogodovati ovom ili onom. Sigurno ne u moje ime, sigurno ne u ime vlade, a kamoli u ime stranke. Dakle, u ostalom riječ je o čovjeku koji nikakve veze nema sa Hrvatskom demokratskom zajednicom, što je isto bitno otkloniti, da ne slušamo sada da je to neko iz HDZ-a. A ova druga je nečuvena. Dakle, da neko ko radi za ministra gospodarstva, sada prema ovom što čitamo, ima agendu da ljudima kaže prenesite to MOST-u ili otprilike nemojte poštedite ministra, a onda ovi kažu mi ćemo tu udariti na onoga koji je najodgovorniji. Dakle, to je i politički i pravno offside po ovom elementu. Rekli ste ukoliko bi se pokazalo da je taj prvi dio jedan za red istini, to bi bio školski primjer koruptivnih karanji. Je li vas to posjeća na neki način na koruptivnim medijama? Pa vidjet ćemo, to postoje tijela koja se mogu time baviti, a ja mislim da nikako ne možemo ovdje govoriti o paraleli, zato što je ovo nešto što se zbiva na razini, dobro me slušajte, dakle, između jednoga čovjeka i nekih medija, a nikako ne na nekakvom orkestriranom, velikom koordiniranom naporu koji bi uključivao resore, vladu ili slično. Dakle, hoćete možda narediti istragu ugovora po ministarstvima, ili ste uvjereni da je to taj izolirani slučaj što se tiče tog jednog ministarstva? Ovako nešto ja još nisam ni čuo ni vidio da postoji.